Evo nas u Salzburgu, u hangaru Red Bulla. Dakle, ovo je kao Hangar 7 sa Red Bullovim automobilima, helikopterima, bolidima, formula. Tako da vam vidjeti što ima ovdje, izgleda zanimljivo. Sad naše avanture, tako da ostani još do kraja videa, pa da vidiš šta ćemo dalje vidjeti, proživjeti. To je to. People are watching. They can be here. I think here is one camera position. Normally people are, I think I'm not allowed to stay here. Vidiš sam na TV-u, kuviš kako oni skaču. A sad kad dođeš ovdje stvarno, ono, vidiš kako to izgleda.